Nekad ljudi misle, ovi koji zaostaju u razvoju, da bi ih trebalo čekati onda da vi isto zaostanete u razvoju. Zamisli kad bi sva djeca zaostala u razvoju, zajedno s onima koji zaostaju u razvoju, slabo bi svi tiša naprijed, jel tako? No, mi trebamo rast našim tempom i onda kamenčiće bacati za ove koji zaostaju u razvoju, ne bi li oni vremenom našli puta i oni se razvili. Tako sam ja uvijek čekao ljude. A preporučam i vama isto tako. Evo, danas imamo nešto tvrđi obrok i slika koja mi je pala na koja mi je prošla glavom, svi je znate. Znate kad male bebe tek počnu na cici uzimat mlijeko, ili onda oni imaju grčeve, još im probava nije, tako i vi isto, to jest mi kad dobijemo tako, počnemo stvarno nešto duhovno jest, onda imamo grčeve. Ali ne brinite, treba samo ustrajati, malo pomaziti, eventualno se pomoliti, grčevi će proći. Ja sam jučer nakon biblijske poduke bio sa jednim mladim čovjekom koji je evo već 5 mjeseci uključen ovdje kod nas, dakle prati seminare, a također je i na mail listi. On je katoličke pozadine i vidno oduševljen time, ne može prestati ni slušat ni čitat, i kaže on meni, prenoseći oduševljenje zbog seminara, kaže pa ti si najpametniji čovjek na svijetu. E sad, to je važna izjava, ja je stavljam ovdje kao light motiv i onda idemo najprije do protivnika. Protivnici na to kaže ovako, on misli da je popio svu pamet svijeta, ali ne radi se o tome. Dakle, svrha ovih biblijskih poduka je da mi pokažemo nadmoć ovog nauka u odnosu na ostale crkvene doktrine. Ide nam odlično. Time kad osoba katoličke pozadine kaže, slušajući seminare, molim vas da pratite situaciju, to znači čovjek koji je istinski tražitelj, ja bih rekao jedan dobar, normalan čovjek koji se trudi poštovati sve ono što je Bogom dano i od važnosti za ljudski život, i kad on kao istinski tražitelj uoči razliku i onda vidi naravno i nadahnuće i kaže ti si, to je manje bitno sama postavka, najpametniji čovjek na svijetu, to znači u njegovom svijetu. I ako je ovo uistinu nauko dozgo, onda smo mi osvojili jednu dušu za Krista i oslobodili je iz vlasti protivnika. Jer biti u lažnom nauku je biti utamničen. To je svrha broj 2. Dakle, kroz objavu ovdje ovako blistavog svjetla mi pokazujemo nadmoć. Ali čim osoba spozna u sebi istinitost ovog nauka, odmah spadaju okovi onog lažnog nauka. I tako se čovjek oslobađa od đavla, jer svaka neistina je od đavla, po Ivanu 8:44, i mi spašavamo duše za Krista. Jer ne može čovjek postići vječni život uistinu, ostvari svrhu svog života kroz neistinu, on ostaje zavezan. I takvi utamničeni, ovdje taj mladi čovjek, 33 godine, utamničeni su koji žude istinu, ali su zarobljenog uma, i njih posjetit je ono što je Isus rekao, bijah u tamnici i posjetili ste me ili niste. Znate, već poredba o kozama i ovcama, o sudnjem danu iz Mateja 25, stihovi 31-46. I kad je čovjek uistinu pomazan za učitelja, kao što je Isus bio, Luka 4, stihovi 18-19, nastup u Nazaretu, u rodnom gradu, u sinagogi, prvo nakon kušnje u pustinji, odakle je došao u snazi duha, on kaže, duh Gospodnji na meni je i pomaza me da propovijedam evanđelje siromašnima duhom, oni koji nemaju znanja, da otvaram vid slijepima,
Ljudi koji ne vide istinu su slijepi ljudi. Ljudi koji vjeruju neistinu su slijepi ljudi. I svrha pomazanja za propovjedanje i naučavanje da ih oslobodiš. Taj mladić je bio dakle oslobođen. Ujedno to je u Izaji 61 stihovi 1-3 na što se Isus poziva, jer on je odvino svitak proroka Izaje. I to vam je slika na plakatu sad za Skoplje. Slično kao onda u Rijeci kad je bio seminar Duh Gospodnji na meni je, gdje sam ja obradio sve forme pomazanja onoga koji je uistinu u poslanju. A mi ćemo se sad dotaknuti samo naučavanja, jer Isus je uvijek najprije u svojoj službi naučavao, najprije, zato što je došao u sinagogu. Ali kad je ljudima i narodu propovijedao, onda je najprije propovijedao evanđelje o kraljevstvu, a njima je izlagao pisma, jer su bili učeni. To treba uočiti razliku. I onda u Izaji 61 stihovi 1-3 proročanstvo, Duh Gospodnji na meni jer me pomaza. I onda isto to rekao, na što se Isus pozvao u sinagogi. I ujedno to je post koji Ocu po volji, po Izaji 58 stihovi 6-7, skidat spone jarmene, puštat potlačene, zarobljene na slobodu. Kad mi oslobodimo čovjeka od lažne doktrine, on je izašao iz tamnice na slobodu. I to nije mala stvar. Kršćanske crkve naučavaju opasne neistine i vjernici su zarobljeni, zatočeni, utamničeni. I onda svjetlo čiste istine ima tu moć njih osloboditi. I to je svrha, dakle, volimo te Isuse. Broj 2 ovih biblijskih poduka: nadmoć, oslobađanje. Broj 3 je regrutacija. Oni koji su voljni u crkvama, a imaju dovoljno ljubavi, jer su slijedili jednostavan Kristov nauk o ljubavi, koji je očiti slova pisma i njegov primjer života, i dovoljno su budnog duha ljubavi da se raduju istine. Kad je istina proglašena izvani u snazi, to dotiče njihovo srce. Po 1. Korinčanima 13.6 ljubav se raduje istini. I onda ove voljne, jače mi osvajamo. I oni, s obzirom da su svjesni blagoslova kojeg su primili, ne mogu šutjeti, nego iste blagoslove daju i drugima. I tako se regrutiraju radnici za ovu misiju. Bilo da oni prijeđu direktno u tijelo misije, ko što naravno ljudi rade, ili ostanu skriveni u crkvama, nemaju tu snagu, ili imaju uputu, ko što znam neke. I onda im oni to koliko mogu daju, tako da im naglašavaju poznate stihove pisma koje ovi ne vide, jer sve piše naravno u slovu pisma kad se pravilno čita. I onda se ljudi izvode na stazu života. Jeste razumjeli? To je jako važno. E sad, ponovo objava 4842, druga objava prvog dana našeg seminara kojeg imamo ovdje na veče, pravi propovjednici. Poglavlje broj 4, knjižice broj 10, slovo ubija, duho življava, ukazuje na ovaj problem u crkvama i zašto se Otac objavljuje. Jer ovakvi učitelji nemaju snage odbraniti kršćanstvo, time objavu od silnih napada sa strane, što od naučnika, što od filozofa, što od naravno drugih religija koje se nameću da bi pokazali kako je njihova objava bolja, što nije, jer nemaju pravo znanje o Kristu. Ovo je jako važno, pa ću ja tu ući. Danas je duhovno značenje sunca, mjeseca i zvijezda dublji uvid u cijelo sveto pismo. I ponovo ću objasniti jezik objave, jer to nam je tema. Ljudi ne znaju jezik objave, na koji način se božansko spušta u niže sfere i u svakoj sferi uzima podudaran oblik kvalitete oni koji žive u toj sferi. I onda evo nas na zemlji u najnižemu, i tu je u prostoru i vremenu. Ali evo, ovo je veličanstvena objava. Ova objava je veličanstvena. Dakle, prva večer seminara, ovo na večer, druga objava, objava istinski učenici, djelovanje Duha Svetoga i razlog za obmanjujuća učenja. I najprije govori učenicima u njegovo vrijeme, pa o svima koji su po njihovoj riječi postali učenici, i tako po uputi iz Mateja 28:18-20, sve dok Isus ne dođe, a u međuvremenu je s njima po duhu. Kaže ovako: ali duh obmane
i neistinitosti dominira ljudima. I kad se tako neki čovjek, znači, osvijetli i kad spadnu okovi lažnih doktrina, to je veliki dobitak za Krista. Nije to meni bitno, sad ti dođi k meni, tako razmišljaju ljudi po sebi. Jer to je sve što razumiju, dođi k meni da imam interes od tebe, znate. No ovdje nije tako, ovdje je borba za duše. Meni je svejedno odakle si, tko si, ali ako si u neistine, nad tobom se vrši nasilje od strane đavla, ti si opsjednut, obmanut, ne vidiš puta i promašit će život. I zato čista istina da te oslobodi. Dakle, razlozi su sljedeći za ove biblijske poduke. Nadmoć znanja, to jasno pokazujemo. Pa onda oslobađanje ljudi od neistinitih doktrina zbog upljeva jačeg svjetla. I onda regrutacija, da se naravno umnoži broj radnika za ovu misiju u posljednje dane, jer borba između svjetla i tame, istine i neistine, dobra i zla, Krista i Belijara, o čemu vjerovatno već i sami dovoljno znate. Ali duh obmane i neistinitosti dominira ljudima, budući moj duh posrednik istine. Dakle, ljudski razum ne može shvatiti istinu, jer ovo je božanska riječ. Dakle, prirodni um ne može shvatiti božansku istinu. On to smatra ludošću, to treba duhom prosuđivati, on ne može razumjeti. Citiram 1. Korinčane 2.14. I ko što smo jučer rekli, Izaja 55, stihovi 8 i 9, kao što, kaže, moje misli, kaže naš Bog i Otac, a ovo su njegove, a ne ljudske misli, moje misli nisu vaše misli. I moji puti nisu vaše pute, jer kao što je nebo visoko iznad zemlje, tako su moje misli iznad vaših misli i moji puti iznad vaših puta. Prema tome, prirodni čovjek, a to su skoro svi u crkvama, od najvišeg do najnižeg, ne može shvatiti ispravno, a on shvaća pogrešno pod utjecajem protivnika i zbog oholosti se postavlja na poziciju koja mu ne prepada, zbog tvrde volje, što smo govorili u Šibeniku, jer obično su takvi tvrđe volje žele vladat, ne zato što su bolji, nego imaju više elemenata protivnika, time oholosti i sebičnosti, nameću se i onda zarobe one koji su slabi, vode ko stoku u propast ili manipuliraju ko lopto, da citiram objavu sa prethodnog seminara u Šibeniku, slijepi vođe slijepih. Dakle, jer u njima moj duh, posrednik istine, više sebe ne može izraziti. U onima koji vjeruju za sebe kako su nasljednici moj učenik. Oni misle da su nasljednici jer su se tu negdje upisali nakon 2000 godina organizaciju. To im je logika. To nema nikakve prave logike, to nema smisla. Tebe ako Isus nije pozvao u službu, nisi ti nasljednik nikoga. Možeš se ti obući u ne znam koga, hvala tebi Isuse, i dalje nisi nasljednik. Njegov duh mora biti u tebi, inače nisi Kristov, Rimljanima 8.9. Tko nema duha Kristovog, nije Kristov. A tko ima duha Kristovog, živi ko Krist u tijelu iz Nazareta. Dakle, oni vjeruju kako su nasljednici mojih učenika, oni koji vrše crkvenu službu, ali koji sami nemaju kontakta sa davateljem istine. I iako oni tumače moju riječ, oni ni najmanje ne poznaju duhovno značenje moje riječi. A njegova riječ, jer je od Boga koji je duh, Ivan 4.24. Ona ima duh u sebi koji je život, Ivan 6.63, i to značenje život riječi, bez njega je slovo mrtvo i ubija, po drugim Korinčanima 3.6. I ako učitelj je propovjednik, nema kontakta sa duhom u riječi, po duhu svetome, on ne može pravilno protumačiti slovo koje nije pisano ljudskim jezikom, nego božanskim, kojeg oni ne razumiju, o čemu opet danas. Dakle, oni podučavaju što su bili podučeni od strane otaca. To znači prenose, hvala te Isuse, s generacije na generaciju naučeno znanje, lažne doktrine. Oni bez razmišljanja prihvaćaju ova učenja i bezrezervno ih predaju dalje. Bez razmišljanja, a mogli bi ovome razmisliti, da će prije ili poslije oni morati odgovarati za svaku riječ. Jer onaj koji sije sjeme neistine, on je kriv za zapovjedne ubi, jer ubija duhovni život ljudi, slovo ubija, duh oživljava. Onda je kriv za krađu, onda je kriv za lažno svjedočenje, onda je kriv za preljub,
jer uzima slovo pisma, a daje mu krivo tumačenje po krivom duhu, brakolomstvo između istine u slovu i duha ljubavi unutar slova, i to je slomljeno i to je brakolomstvo duhovnog. One su puno toga skrivile. A onda još svaka duša koju su zazvali, koju su pozvali i zaveli, onda će im i to sjest na račun. Tako da nije mala stvar kad govoriš, moraš biti jako odgovoran, dobro se preispitat. Hvala tebi Isuse što ti ljudima govoriš, jer za svaku ispraznu, krivu, lažnu riječ hoćeš odgovarati u dan suda. Tvoje će te riječi osuditi ili opravdati, po Mateju 12.36. Dobro, kako su sami duhovno slijepi, oni su slijepi vođe njihovih bližnjih ljudskih bića. Namjesto da ih uvode u istinu, oni ih odvraćaju od nje. Ja nikad, kaže Isus, nisam propovijedao na zemlji ono što oni tvrde kako je Kristovo učenje, budući oni jedino obraćaju pažnju na slovo, ali ne razumiju istinsko značenje, budući da ih moj duh ne može prosvijetliti. I ja hoću najprije krenuti u jedno tumačenje, jer odlično pokazuje stanje stvari, a tiče na nas, ko što sam jučer najavio. Dakle, 12. poglavlje proročke knjige Otkrivenja, gdje je sve u slikama, Ivanu se oči otvaraju i on vidi nebo. E sad, oni ne znaju što znači vidjeti u nebo, jer što se u nebu prikazuje, on je zapisao, ali što se prikazuje nije što se na zemlji prikazuje. Zakonitost prikazivanja, kako je i Sveto pismo objavljeno, što je božanski jezik, je sljedeća. Da se duhovna stanja, koja se okom ne mogu vidjeti, slikovno prikazuju u podudarnom obliku. I to je Ivan vidio. Time on nije vidio uistinu ono što je prikazano, iako je vidio duhovnim očima, nego ono što prikazano predstavlja, a to je stanje u crkvi. Ali oni to ne znaju. Ali stanje u crkvi, oni u tome ne vide. Najprije stanje u svim crkvama, sud nad njima, i onda stvaranje nove crkve. Hvala ti Isuse, novog duhovnog stanja, i time otud novog duhovnog života. I to je kako završava Sveto pismo, kulminacija božanske drame. E sad, oni ne znaju jezik, isti jezik je u snovima. Ljudi u svojim snovima pogledaju film i oni sve smještaju van, jer misli da je slika stvarnost. A u snovima, osim ako su proročki pa ti nešto objavi buduće, znači skoro svi snovi, tvoje unutrašnjosti se prikazuju kao film tebe. Sve si u tom snu ti. Cijelo zbivanje, scenariju, svi likove, sve radnje, sve si ti. I to je božanski jezik, nosimo ga u sebi, ali to ljudi ne razumiju. I onda recimo primjerice, evo kad neka duša, recimo imamo neku dušu, zanimljivije ako je ženska duša ovdje, onda sanja mene i mi se ljubimo u snu. To ne znači da smo mi u preljubu, nego ta duša, ta osobnost, ta volja je prihvatila ono što ja predstavljam, čistu istinu, i sjedinila se s time u životu što predstavlja poljubac. Sve je ta duša, sve su procesi u njoj. I sad u Otkrovenju 12. poglavlje pokaza se veliki znak na nebu, žena. Nitko od njih ne zna da žena ne predstavlja ženu nigdje u riječi Božoj, nego crkvu. Žena okružena suncem, okružena, oko koje zrači sunce, mjesec joj pod nogama, a na glavi kruna sa 12 zvijezda. E sad, oni misle, to je lažno tumačenje, to je obmana, to je zatočeništvo, to je djelovanje đavla, da se tu radi o Mariji. I onda kroz lažnu doktrinu uzimaju tu sliku da bi dokazali marijansko kršćanstvo, što je duh Antikrista. I jako radi štetu ljudima. Ali ta slika, kad se duhovno razumije u skladu sa svime rečenim u Svetom pismu, predstavlja crkvu, istinsku crkvu, koja zrači ljubav, što je sunce, zrači, oko nje je sfera ljubavi. Ona hoda u vjeri, što je mjesec pod nogama, i glava, što predstavlja mudrost
i ima mudrost koja je satkana ili koja je, hvala tebi Isuse, utemeljena na istinitim spoznajama ili znanju o istini i dobru iz Božje riječi, što predstavljaju zvijezde, a 12 znači cjelokupno, što je značenje broja 12 u Svetom pismu, zbog čega se i stalno spominje. I sad vidite nebo i zemlju, ta, hvala ti se, svjetlo i tamu u jednom tumačenju. E, od toga ih se oslobađa. Jeste razumjeli ovo? I oni ne znaju da sunce znači ljubav, da mjesec znači vjeru ili duhovnu inteligenciju, istinsku spoznaju istine ili percepciju istine iz ljubave, i da zvijezde znače istinite spoznaje. Oni prirodno gledaju, jer ne mogu drugačije, obmanuti od strane protivnika, potvrđuju lažnu doktrinu, ljude odvraćaju od Krista koji je jedini Bog, i o spoznanju kojega i o ljubavi prema kojemu ovisi uspjeh zemaljskog života i vršenje prve zapovjedi, Marko 12, stihovi 28, hvala tebi Isuse, do 31, i onda na taj način ljudi štetuju, jer nemaju snage, nemaju svjetla, nemaju zaštite od đavla i poraženi su u životu, jer ih je duh Antikrista odvojio od Krista. Ili razumijete ovo? E, to bi bio tvrđi obrok, i to je zašto se on objavljuje kroz čistu istinu, i to je svrha ovih duhovnih tumačenja, da se razruše te spone jarmene i da se ljude izvede na slobodu. Evo, Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast, ja podižem ovo svjetlo tvoje čiste istine visoko na svjećnjak ljubavi po Mateju 5.15, da rasprši ovu golemu tamu koja je u svijetu zbog krivnje ljudi koji su potpali pod utjecaj protivnika zbog svoje zle volje, i zato su im oči bolesne i ne vide dobro duhovne stvarnosti, po Mateju 6, stihovi 22 i 23. Isuse, tebi na slavu, ja te molim da po otkrovenju 3.18 pustiš na sve nas i one koji će slušat pomazanje koje ozdravlja oči koje ne vide, i da se ukaže staza života kojom si ti kao utjelovljena riječ po Ivanu 1.14 prethodio, pokazujući nam svijetlim primjerom života kako moramo živjeti na ovoj zemlji da bi postigli cilj zbog kojeg smo i postavljeni na ovu zemlju, a to je da se vratimo k Ocu kao usavršena istinska djeca Božja. Po Ivanu 14.6, Isuse, tebi hvala, slava i čast. U ime Isusovo ja pozivam anđele nebeske, služničke duhove, po Hebrejima 1.14, da evo siđu ovdje među nas i surađuju sa mnom u ovoj molitvi i predavanju riječi, da učinci budu silni, što i hoće kod svih onih koji u ovoj riječi prepoznaju tvoj glas, Kriste, koji kucaš na vrata njihovog srca, da kao vršitelji riječi propuste duha u sebe i tako se istinski pričeste i prime život koji nam dolazi u riječi po otkrovenju 3.20 i Ivanu 6.53, Isuse, tebe na slavu. U ime Isusovo ja se suprotstavljam svakom zlom i nečistom duhu, svim upravljačima mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, ja slamam moć i izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijelog predavanja. Tako da ovo sjeme života po Luki 8.11 padne na plodno tlo naših duša i donese onaj veličanstveni istinski rod preporoda zbog kojeg si ti, Oče, izgovorio u svoju riječ po Izaji 55.11, da ti se ne vrati besplodna, što i neće, u ime Isusovo, kojemu neka je sva hvala i slava i čast, i to sad i za vijeke vjekova, jer u istinu Isus je po Rimljanima 11.36 jedini zaslužan, je sve po njemu, od njega i u konačnici. Isuse, ti si sve u svemu, hvala ti u istinu beskrajno. Dakle, da ponovim, božanski jezik o kojem ljudi ne znaju ništa, kojim je pisano Sveto pismo, je utemeljen na zakonu koje ljudi ne poznaju. Dakle, riječ dolazi s nebesa i također prenosi te zakone u našu sferu. I kad se pokazuju slike koje u sebi imaju duhovno značenje, to su dakle podudarni prikaze, zakoniti prijenos jedne stvarnosti u drugu, time spuštanje u drugu dimenziju.
I kad se prikazuje, recimo, ko što mi ovdje govorimo, sunce na nebo, to prikazuje ništa drugo nego božansku ljubav. Kad se prikazuje mjesec, to ne prikazuje ništa drugo nego istinsku vjeru koja je oživljena kroz tu ljubav ili duhovnu inteligenciju. I kad se zvijezde pokazuju kao što se pokazuju, to ne prikazuje ništa drugo nego istinita znanja o istini i dobru iz riječi Božje. Time to nije proizvoljni pjesnički opis ili prikaz, nego zakonitost, to se uvijek tako prikazuje. I tako je sve drugo u kanonu riječi unutar okvira Svetog pisma, Starog i Novog zavjeta, koji kanon pisma, knjige riječi u sebi imaju unutarnje i najunutarnije božansko značenje. Pa evo, hvala tebi Isuse da se podsjetimo na juče je rečeno, pa ćemo onda dalje u Sveto pismo one ključne dijelove koji spominju spomenute simbole s kojima smo se juče upoznali. Pa evo čitamo ponovo iz propovjede Teodora Pitkerna, jednog pokojnog pastora Svedenborgove crkve. Kaže ovako, kaže: suncem je predstavljena ljubav, a mjesecom vjera. Govorimo naravno o knjizi Postanka, četvrti dan stvaranja, stihovi 14-19. A zvijezdama znanja o vjeri, jer svako znanje o Bogu, njegovom kraljevstvu, je točka svjetla u čovjekovom umu. Ovo je rečenica koju sam htio prenijeti. Dakle, jer svako istinito znanje, svaka spoznaje je kao zvijezda u čovjekovom umu, onako stoji čvrsto i ne, daje svjetlo. Svako istinito znanje o Bogu, njegovom kraljevstvu, dakle vječnom životu, je poput svjetlosne točke u čovjekovom umu. Hvala ti Isuse. I sva ta znanja čine, tako reći, zvijezdano nebo u svoj njegovoj ljepoti, pod uvjetom da se radi o istinskim znanjima, dakle stvarnim znanjima koja su prožeta životom, a ne samo suhom teološkom znanju. E sad, baš zbog toga, to smo spominjali u Splitu također, kad smo imali drugi dan stvaranja, kad smo govorili, naravno, hvala tebi Isuse, o tami i svjetlu, pa smo spominjali one dijelove o posljednjim danima, ali sad ćemo staviti naglasak ne na tamu i svjetlo, nego na sunce, mjesec i zvijezde. Ali on kaže ovako: ako bi mi mogli osjetiti značenje sunca, mjeseca i zvijezda, e onda mi možemo razumjeti zašto je često rečeno, ovo je bitno, često rečeno u Svetom pismu da će sunce biti zamračeno. I sad on citira Mateja 24:29, pa ću ja preći na stihove. Zašto je često rečeno u Svetom pismu, s obzirom na dolazak Kristov, bilo ondašnji dolazak kad je bilo zamračenje u židovskoj crkvi, bilo sadašnji dolazak kad je zamračenje u kršćanskoj crkvi, princip je isti, a ishod je isti jer dolazi kraj ovdje svijeta i time crkve na zemlji ovakva kakva jest. Kaže: odmah nakon nevolje onih dana sunce će pomrčat i mjesec neće više svijetlit i zvijezde će s neba padat. E to se često spominje u Svetom pismu i ima svoje duhovno značenje. Ovo se uistinu neće dogoditi. To se neće dogoditi. To ima duhovno značenje. I kad kaže da će sunce pomrčat, to znači da u crkvi, u vjernicima, neće biti više božanske ljubavi. I kad kaže da mjesec više neće svijetliti, to je Matej 24:12, ljubav se ohladila. I kad kaže da mjesec neće više svijetliti, to znači da kad Sin čovječi dođe po Luki 18:8, neće biti ni vjere na svijetu. A kad dođe Sin čovječi, hoće li naći vjere u svijetu? Neće naći. I nema vjere, pogledaj oko nas. Biće veliki otpad od vjere. I onda kaže: i zvijezde će s neba padat. To znači da će sva duhovna znanja i spoznaje biti zamijenjena sa svjetovnim ispraznim znanjem, razmišljanjem. Hvala ti Isuse da će se ljude okrenuti sa istinskog nebeskog znanja i spoznanja prema svjetovnim stvarima i bavit će se naukama o kuhanju i o lulama.
i napravit će nauku od kuhanja. I onda će se ispuni sa tim znanjem, na primjer, to znači, hvala tebi Isuse. Onda u vezi istog stanja u crkvi, kaže u Otkrovenju 8. poglavlje u 12. stihu: četvrti anđel zatrubi i bi udare na trećina sunca i trećina mjeseca i trećina zvijezda, te pomrčaše za trećinu. E sad, oni misle doista, kako ne razumiju duhovno značenje, da se radi o trećini, znate, pa kao, pa trećina. Ne, broj 3 znači ono što je kompletno. To znači da će u posljednje dane, na kraju vremena, pred posljednji sud, kompletno nestati ljubavi u crkvi, potpuno će nestati vjere i sva istinita znanja će nestati. To znači trećina, i to je potpuno drugačije od prirodnog uma, nije li tako? Danas ukazujemo na ostala mjesta u pismu gdje se spominje sunce, mjesec i zvijezde, da bi potvrdili jučer rečeno o knjizi Postanka, prvo poglavlje, četvrti dan stvaranja, stihovi 14-19, da se tamo ne radi stvarno o suncu, o mjesecu i o zvijezdama, nego o onome što oni predstavljaju, a to je božanska ljubav, istinska vjera i prave spoznaje. I četvrti dan je pojavak božanske ljubavi, oživljene vjere i istinskih spoznaja u čovjekovom unutarnjem čovjeku, nakon čega u petom danu sve može oživjeti. O čemu naravno u nastavku ovih biblijskih poduka. Zatim u Joelu, drugo poglavlje, 31. stih: sunce će se pretvoriti u tamu i mjesec u krv prije nego dođe veliki i strašni dan Gospodnji. Dođe ti na isto. Ovdje kaže pretvorit će se, ovdje trećina, uglavnom nestaće ljubavi, nestaće prave vjere i duhovne inteligencije, i time će se istine pretvoriti u neistinu i sva prava spoznaja će nestati iz crkve. Tako i u Izaiji, hvala tebi Isuse, u 13. poglavlju 10. stih i u 24. poglavlju 21. i 23. stih: jer nebeske zvijezde ani štapci neće više sjat svjetlošću, pomrčat će sunce ishodeći i mjesec neće više svjetlit. Značenje isto. Ovo se neće dogoditi u prirodnome, u dan suda, jer će promjena biti sam na zemlji, hvala tebi Isuse, i vole, sunce će nastaviti sjat kao i mjesec. Ništa se sa zvijezdama neće dogoditi, osim što će nas pogoditi jedno nebesko tijelo, ali to nije naša tema. U Ezikijelu, hvala tebi Isuse, u 32. poglavlju 7. i 8. stih: a kad te utrnem, nebesa ću potamnit i zvijezde na njima ugasit, oblakom ću sunce zastrijet i mjesec svjetlošću neće svjetlit, sva ću svjetlila na nebu zbog tebe utrnut i mrak ću nad zemljom razastrijet. Taj mrak je naravno neistina iz zla, i to stanje prethodi kraju crkve, kraju vremena, posljednjem sudu, uništenju zemlje i stvaranju novog neba i nove zemlje, o čemu smo već govorili. A ovdje dakle govori da tome prethodno nestaje sva ljubav, sva prava vjera, hvala ti Isuse, i sve istinite spoznaje. Opet u Joelu, 3. poglavlje, 14. i 15. stih: blizu je dan Jahvin u dolini suda, sunce i mjesec su zamračeni i zvijezde su povukle svoj sjaj. Dokazujemo u odnosu na cijelo sveto pismo da sunce, mjesec i zvijezde iz četvrtog dana stvaranja nisu uistinu prirodno sunce, mjesec i zvijezde. I onda još u Joelu, drugo poglavlje, stihovi 1, 2 i 10: dolazi Jahvin ili Gospodnji dan, dan pun mraka i tmine, dan oblačan i crn. Pred njim se zemlja trese, nebo podrhtava, sunce i mjesec mrčaju, zvijezdama se trne sjaje.
Ovo je druga važna slika iz Svetog pisma gdje se ovi spominju. Prva je prevažna, žena iz 12. poglavlja Otkrovenja, prvi stih, žena okupa na sunce. Engleska riječ je encompass, to znači okružena, to znači da oko nje zrači. Ona zrači božanskom ljubavlju. To je Kristova crkva, istinski vjernik. Ona zrači ljubavlju, ona hoda u vjeri i ona je u istinitim spoznajama i zato je mudra. A druga važna slika je dan suda, gdje tamo se spomenju, dakle, sunce, mjesec i zvijezde, što je očito, to nije slučajno. I to nema nikakve veze sa prirodnim, nikakve. Druga važna slika je spomenuti dan suda i zamračenje sunca, mjeseca i zvijezda. Ni to se neće doslovno dogoditi. Ništa se neće zamračiti, osim ako se naoblači, ali to nema veze, neće se oni zamračiti. To govori o stanju ljudi u crkvi, time o crkvi i time stanju ljudi u svijetu koji ovise o stanju istinske kršćanske crkve u kojoj je prava objava. Dakle, neće biti božanske ljubavi, neće biti istinske vjere, jer ona je oživljena kroz ljubav, i neće biti pravih spoznaja o istini i dobro. E sad, ovo je jako važno, ovo će vam se svidjeti. On, dakle, u Svetom pismu govori također o suncu, mjesecu i zvijezdama u negativnom, i to je jako važno da razumijemo, to će vam se svidjeti. U negativnom značenju govori. U negativnom značenju bi bilo, jer svaki simbol ima pozitivno i negativno značenje, ovisno o kontekstu. Negativno kad se spominje sunce, mjesec i zvijezde i ljudima se zabranjuje njihovo obožavanje. Sunce predstavlja samoljublje ili ljubav prema sebi, to je nasuprotno božanskoj ljubavi. Onda ne predstavlja istinitu vjeru Boga, nego vjeru u sebe i svoje snage i znanje stečeno ljudskim sredstvima. I kad čovjek to obožava, obožava sebe, i zato je to strogo zabranjeno, i onda on štetu, ili kako kaže, treba ga kamenovat, a to znači da gubi duhovni život. Pa imamo na dva mjesta u Svetom pismu. Najprije u ponovljenom zakonu 17. poglavlje, pa čitamo od 2. do 5. stiha. Ako se u tvojoj sredini, unutar jednih od tvojih dveri, to bi bile kapije, što ti ih dade Gospod, Bog tvoj, nađe čovjek ili žena koji je učinio što je zlo u očima gospodara, Boga tvojega, prestupivši njegov savez, te ode da bi služio drugim bogovima i klanjao se njima ili suncu ili mjesecu ili bilo čemu od vojske nebeske, misli na zvijezde, što ja nisam zapovjedio, i tebi se to javi, pa ti dočuješ za to, onda pomno istraži i gle, ako je istina i ta se gnjusna stvar doista počinila u Izraelu. Izrael je duhovni čovjek, i ako čovjek namjesto Boga obožava sebe, sunce negativno, i ako namjesto vjere u njega svu svoju snagu u sebe stavlja, i ako ne prima znanje Svetog pisma, nego svojom pameću, proučavanjem, hvala tebi Isuse, recimo naučnim putem, e onda on ulazi u ovu uputu i tuka, kažnjen biva po prirode stvari. E onda tog čovjeka ili ženu koji su učinili takvo zlo, izvede na dveri svoje, bilo čovjeka ili ženu, zaspih kamenjem da poginu. I na drugom mjestu, u drugim kraljevima 23. poglavlje, pa onda 4. i 5. stih, tad kralj zapovjedi, hvala ti Isuse, Hilkiji, velikome svećeniku, te svećenicima drugoga reda i čuvarima praga, da iz svetišta Gospodnjega iznesu sve predmete koji bijahu načinjeni za Bala i za Ašeru i za svu vojsku nebesku, i spali ih izvan Jeruzalema u poljima Kidronskim, a njihov pepeo odnese u Betel.
I zatim je uklonio idolske svećenike koje su kraljevi Judine postavili da pale kad na uzvišicama u gradovima Judinim i u okolici Jeruzalema, kao i one koji su palili kad, tamjan bi to bio Balu, suncu i mjesecu i zvježđu i svoj vojsci nebeskoj. Dakle, ranije su ljudi, i to je dozvoljeno, slušajte me dobro, to je dozvoljeno, jer se mi nalazimo u takvom stanju i u takvom svijetu. A ranije su ljudi imali reprezentativne slike božanskih karakteristika ili lica. I njegova ljubav, kao što je u Svetom pismu, pa ću vam to objasniti, je bila prikazana u obliku sunca. Vjera u njega, od njega, oživljena kroz ljubav u obliku mjeseca, a istinite spoznaje ili spoznanja od njega u čovjeku, jer ne može drugačije, uz pomoć zvijezda. I ljudi su imali te slike i to je dozvoljeno. Dozvoljene su sve slike, svi kipovi svega svetoga. Ali nije dozvoljeno da se zaboravi da je to prikaz i da se počnu uništavati. I onda kroz to sam čovjek, i zato je to zabranjeno. Jeste razumjeli? Dakle, prikaz nije pogrešan, kako naši dragi protestanti misle, zato što krivo misle. Prikaz nije pogrešan, jer se na taj način ljudi u prirodnome mogu fokusirati na ono što je prikazano. Ali problem nastaje kad se to počne obožavati i onda se zaboravi na to što prikazuje. I onda su oni izgubili znanje, recimo u Grčkoj, jer je taj jezik, mitski jezik, isti prikaz, gdje su se sve božanske karakteristike prikazivale u jednom obličju, da se bolje razumije ta karakteristika. Oni izgubili znanje o prikazu i počeli štovati mnoge bogove, kao i u Rimu. Jeste razumjeli ovo? Volimo te Isuse, i kad čovjek namjesto da ga sunce podsjeća na božansku ljubav i mjesec na istinsku vjeru, a zvijezde na spoznanje, počne njih štovat i ono svoje, dakle sam samoljublje, vjeru u sebe i znanja koja nisu odozgo nego stečena ljudskim sredstvima koja su pogrešna, e onda je to u negativnom smislu. Jeste razumjeli ovo? Volimo te Isuse. To bi dakle bila sljedeća važna slika iz Svetog pisma. A imamo također sunce u negativnom obliku, imamo u poredbi osijaču. U poredbi osijaču u drugoj vrsti tla se također spominje sunce u negativnome, kod čovjeka koji je došao na svjetlo riječi i obradovao se riječi, jer je zamislio da će mu riječ donijeti korist time da će izvući iz istine osobnu korist. On je nije primio u srce da ga promijeni, nego u razum da se unaprijedi onome što ima. I onda kaže za drugu vrstu tla, kaže, i kad je sijao, nešto padne na kamenito tlo, Matej 13.5, nemaše mnogo zemlje i odmah izniknu, jer nemaše duboke zemlje, 6. stih, a kad sunce ogranu, sprži se, i jer nemaše korijena, osuši se. E, sunce je sunce samoljublja. Jer kad čovjek shvati da se mora mijenjati, sebe upokoriti i odustati od sebe oholosti i od sebičnosti, a nije mu to prodrlo u srce nego samo u razum, onda samoljublje sprži sjeme i ono je neučinkovito. Govorimo o suncu iz knjige Postanka, za kojeg naši doktori misle da predstavlja stvarno sunce, iako je to nelogično, ako malo bolje pročitaš o čemu govori. Hvala te Isusu, u prva 4 dana, a mi govorimo onda i o ostalim mjestima Svetog pisma, da vidimo zakonitost i objašnjavamo jezik objave, gdje se kroz prirodne slike prikazuju duhovne stvarnosti, a prirodne slike često nisu doslovno točne, nego su prividne. Dakle, pa uočite i ovu sliku, to je slika isijača. Onda imamo proročanstva o Kristovom kraljevstvu. Hvala tebi Isuse. Pa sam ja zabilježio ta proročanstva, ona su isto zanimljiva. Pa kaže ovako, najprije u Izaji 30. poglavlje imamo u 26. stihu, tad će svjetlost mjeseca bit kao svjetlo sunca, a svjetlost sunca,
Govori o njegovom kraljevstvu, kad ljudi uđu u njegovo kraljevstvo. A svjetlost sunca bit će sedmorostruka kao svjetlost sedam dana. U dan kada gospodar povije prijelom svoga, povije kao rano, povije prijelom svoga puka i iscijeli modrice od svojih udaraca. E sad ovo kad će svjetlost mjeseca biti kao svjetlost sunca, to je zanimljivo. Vi znate da ljude, čak i ovdje kod nas, labavo nekad spoznaju Krista svojom donekle prosvjetljenom pameću, i to je neka labava veza. Ali kad ta svjetlost uma, koja ne dolazi iz srca, u duhovnom kraljevstvu bude dovedena do punine, onda će biti kao svjetlo sunca. To znači da će to spoznanje dolaziti iz srca i da će on imati objavu o Kristu i njegovu ljubav u svom srcu, a ne samo blijedo razuma. A da će do tadašnja istinska spoznaja ljubavi u srcu doći do punine, što znači sedmorostruko. E to nas čeka u duhovnom kraljevstvu, u Kristovom kraljevstvu, ako ustrajemo. Punina spoznaje, njegova blizina, jasna objava u srcu o božanskoj ljubavi. Nećemo li mi biti blagoslovljeni? Ja mislim da hoćemo. Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse. Hvala tebi Isuse. Dobro, imamo. Hvala tebi Isuse. Imamo još par proročanstava, samo da vidim di su. Hvala ti Isuse. Evo ga. Imamo iz psalma 121, ovo isto zanimljivo, zato što ovdje govori o negativnom značenju sunca i mjeseca, koje se onda dokida kad uđemo u kraljevstvo. Kaže ovako, sigurnost Božje zaštite, 121. psalam, čitamo 5., 6. i 7. stih. Gospodar je tvoj čuvar, gospodar je zasjen tvoj, s desnice tvoje ruke. Slušaj, neće ti sunce naudit danju, ni mjesec noću. Gospodar će te čuvat od svakog zla, i on će čuvat dušu tvoju. Dakle, kad ti uistinu uđeš u zajedništvo s njime i primiš njega u srce i po njemu istinsku ljubav i objavu ili vjeru, e onda ti više samoljublje neće moći naudit, niti hvala ti Isuse, vjera u svoju vlastitu snagu ili pamet. On će te osloboditi toga, jer to je uzrok sveg tvoga zla. E tad ti neće sunce tvoje ljubavi naudi samoljublja, niti mjesec tvoje vlastite inteligencije i pouzdanje u samog sebe, jer će te tad on biti uzdanica, njegova ljubav će te preplaviti i imat ćeš istinsku vjeru u njega. Hvala tebi Isuse. Dobro. Ima ovako isto, naravno ima na u nebeskom Jeruzalemu, Otkrovenje 21. poglavlje, 22. i 23. stih, ovo je hit. I hrama ne vidjeh u njemu, jer gospodar Bog svemogući i njegov je hram i jaganjac. E sad, to je slika obožavanja, tu se on obožava na nekom mjestu. A ovdje je on u ljudskome Isusa Krista, kao svemogući Bog vidljiv i među nama, Emanuel, ono što obožavamo. Time ovo predstavlja obožavanje Boga u Kristu, u kojem je On u svoj punini među nama vidljivo, s kojim je jedno. Hvala ti Isuse. Emanuel, Bog s nama. Dakle, svo obožavanje njemu. Pa i sad ovo, i grad ne treba ni sunca ni mjeseca da svijetle u njemu, jer ga slava Božja obasja, a svjetiljka mu je jaganjac. Dakle, opet isto značenje. Nit samoljublje, nit vlastita inteligencija, nit vjera u sebe, nego ti Krist živi u srcu. On ti je uzdanje. Ljubav je od njega i prema njemu, kao i vjera oživljena tom ljubavlju. On je u tvom srcu, prebiva u tebi. Kološanima 1.27. Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse. Evo, ja sam tu ovih nekoliko zabilježio zbog bolje navigacije. Je li razumijete o čemu se radi? Dakle, pratimo, imamo još jedno, pratimo dakle cijelo Sveto pismo da uhvatimo zakonitost božanske objave i razumijemo jezik spuštanja jedne stvarnosti u drugu u podudarnom obliku.
I ako ljudi to ne znaju, oni gledaju prirodno, razumiju prirodno i dolaze uvijek do krivih zaključaka. I zato, kako kaže objava 4.8, hvala tebi Isuse, ova objava 4.8.4.2, takvi ljudi ne bi trebali podučavati, da ne bi vidjeli u ženi, recimo, koja je ozračena suncem i s mjesecom pod nogama i sa krunom oko glave sa 12 zvijezda Mariju, jer to može naštetiti i njima, a i svima oko njih. To je samo jedan jako lako razumni primjer. I dobro, Izaija 60. poglavlje, hvala tebi Isuse, pa ćemo onda 19. stih i 20. stih kaže: sunce ti više neće biti svjetlilo danju, niti će te sjaj mjeseca obasjavati. Ovo je negativno. Neće u tebi vladat samoljublje, niti ćeš se uzdati u svoju vlastitu snagu, nego će Gospodar biti tvoje vječno svjetlo i Bog tvoj bit će slava tvoja. Tvoje sunce više neće zalazit, niti će se tvoj mjesec povući. E sad to govori o ljubavi koja je od njega i vjeri koja je u njega. E sad to govori nakon što se istinski Krist objavi u duši, govori o ljubavi od njega prema njemu u nama i o istinskoj vjeri koja je oživljena kroz tu ljubav. Hvala tebi Isus, evo beskrajno ti hvala. Dobro, e sad to sam jučer rekao, skoro mi je izletilo, to je dosta bitno. Dakle, kad kažemo sunce prije svega, ono predstavlja božansku ljubav, time samog Boga koji je ljubav. I to je jako važno da mi uočimo. I u Psalmu 84.11 kaže jasno da je Gospod Bog sunce i štit. Sunce što se tiče ljubavi, a oko njega je svjetlosno zračenje mudrosti koje izgleda kao štit. I to je nauk čiste istine, jer kaže: oni koji su svjetlo imaju oko sebe svjetlosni štit kojem zli duhovi ne mogu pristupiti. Dakle, 84. psalam 11. stih kaže: Gospodar Bog je sunce. Isto tako kad se Isus Krist u Mateju 17. poglavlje pred svojim učenicima preobrazio, time su ga mogli vidjeti duhovnim očima kakav je on u slavi. Matej 17. stihovi 1 i 2, Isus Krist je imao lice koje sjaji kao sunce i to je prikaz božanske ljubavi. Dakle, oni su vidjeli sunce, a oko njega je bio plašt od svjetlosti, a to dođe isto kao štit iz psalma 84.11. Jer to je božanska priroda, božanska ljubav oko koje zrači blistavo svjetlo božanske mudrosti. Gospod Bog je sunce i štit. I Isus kad se ukazao, lice mu je zasjalo poput sunca, a haljine su mu bile bijele kao svjetlost. I kad se on objavio, ili kad se ukazao Ivanu koji ga je vidio u duhu, u Otkrovenju prvo poglavlje, volimo te Isuse, 16. stih, kaže on najprije ovako: I pored sedam svješnjaka, nekog poput sina čovječega, odjevena u haljinu što seže do nogu, opasan oko prsiju pojasom zlatnim. I sad nastavlja, kaže ovako, 16. stih Otkrovenja 1: I u desnoj svojoj ruci imaše sedam zvijezda. E sad, to znači da su u njemu i od njega sve istinite spoznaje. Nitko ne može biti u istini, to je spoznaj, osim on i oni kojima on da. I to je isto značenje, hvala tebi Isuse, sad ću ja doći, iz 147. psalma. Dakle, jako važno, kad on kaže da mu je u ruci sedam zvijezda, hvala te Isuse, to je isto kao u psalmu 147, pa onda 4. stih, određuje broj zvijezda, slava Gospodu, kaže, i onda o njemu govori, određuje broj zvijezda i svaku njezinim imenom naziva.
Velik je naš gospodar, peti stih, i silna mu je moć, njegova je mudrost neizmjerna. To znači da je u njemu svaka istina i od njega svaka istinita spoznaja, i da on njih dijeli onima za koje on prepoznaje da ih mogu primiti. I to je još jedno značenje ovdje zvijezda. E sad, kaže, iz usta njegovih oštar mač dvosjekli izlazi, pazi, a lice mu kao sunce kad sjaji u svojoj snazi. E sad, lice u riječi Božoj predstavlja unutrašnjoste, a ovdje njegovu prirodu. I kad kaže da mu lice sjaji kao sunce u svojoj snazi, to je prikaz njegove božanske ljubavi. I kad se četvrtog dana stvaranja u našoj nutrini pojavi sunce, volimo te Isuse, to je objava božanske ljubavi u našem srcu od njega, i onda od njega u nama prema njemu uzvraćena, i tu stvarno čovjek tek počne živjeti, i tad to sunce ljubavi, ono oživi vjeru, i onda ono, ako su znanja postojeća, da istinskog shvaćanje, i ona znanja, ko što smo objašnjavali sad u Zadru, ona postaju istinite spoznaje. Hvala tebi Isuse, beskrajno si dobar. E sad, ovo je jako važno da zapamtite, Otkrovenje 1.16 i Mateja 17, stihovi 1 i 2, točnije drugi stih, i Psalam 84.11, jer jasno govori ovdje najprije da je Bog sunce i štit, time svjetlosna aura oko ljubavi, a ovdje da se on u Kristu objavio kao svjetlo i ljubav iz koje izlazi svjetlo, i tako ga je vidio i u Otkrovenju. E sad, Swedenborg donosi s neba nešto jako zanimljivo. Hvala tebi Isuse. Ja vam to neću čitati, ja vam to mogu reći. Kaže Swedenborg ovako, kaže da se gospodar doista vidi na nebesima kao sunce, meni nisu anđeli samo prenijeli, nego sam ja to povremeno također i vidio. Dakle, da se on stvarno pokazuje kao sunce. E sad, ne da je on sunce, nego se ta sfera širi oko njega, koja je toliko blistava da izgleda kao sunce. Ste razumjeli? Ona je goruće blistava. To je kao vatrena sfera. A unutar toga stoji on. Samo utjelovljenje božanstva i božanske ljubavi. Razumijete to? To je značenje. Zato kad se preobrazio i pokazao svoj slavi, njemu je lice bilo sjalo kao sunce. Ja sumnjam da su ga oni mogli gledati. Pa kad se Pavlu ukazao u devetom poglavlju na putu Damask, kad ga obasjelo svjetlo, ovaj pao tri dana, ništa nije vidio. To je taka blistava sfera. Jel razumijete? Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse. Budi ti nama blagoslovljen. Dakle, kaže Swedenborg, ne samo 118. poglavlje neba i pakla, ne samo da su mu anđeli prenijeli da oni vide gospodara na nebu, oni ga ne vide gore u zenitu, nego ga vide ispred sebe, tako da im je stalno pred očima. Anđeli božanskog kraljevstva ga vide kao sunce, jer su oni u ljubavi, a anđeli duhovnog kraljevstva kao mjesec, zato što su oni u vjeri. Oni su više u mudrosti i u razumijevanju. Ovi više istupaju iz dobra, a ovi više iz istine. Ovi više iz dobročinstva i milosrđa. Ovi više iz vjere. Tako da se on svakome ukazuje onakav kakav je on. Tu zakon i to sve znamo. Ne samo kaže da su mi oni prenijeli da ga vide, nego sam ga ja vidio. I sad daje daljnje objašnjenje ovoga što sam ja vama upravo rekao. Da ga anđeli vide direktno ispred sebe, da im je non stop pred očima. Ali kad dođe među njih, onda dođe kao božansko obličje Isusa Krista, kao čovjek, kao proslavljen Isus. Ste razumjeli? Ali na daljinu, baš zbog prikaza o kojem govorimo, onda on sjaji, onda je on u prikazu. I onda ga oni vide kao sunce. Jer on je utjelovljenje i oličenje božanske ljubave, iz koje sija svjetlosno ozrače ili štit božanske mudrosti. Hvala ti Isuse, kako ga i Sveto pismo opisuje. Jel' ovo vama zanimljivo? Ja mislim da jest. I sad ide još jedna poslastica. Hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse. On spominje također i zvijezde. On također spominje i zvijezde. E, ovaj dio također, to isto zanimljivo.
Pazi, to sam si zapisao na početku. Pazi što kaže on, Psalam 148.3. Kaže, hvalite ga sunce i mjeseče, hvalite ga sve zvijezde svjetlosne. Jer to znači da će ga sunce i mjesec i zvijezde hvaliti? Neće, to su materijalna tijela. Ne, nego znači sunce u nama, mjesec u nama i zvijezde u nama ga treba hvaliti. To znači da ga mi trebamo obožavati iz istinske ljubavi, iz istinske vjere i kroz istinite spoznaje. Hvalite ga sunce i mjeseče, hvalite ga sve zvijezde svjetlosne. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Evo samo da nađem gdje je ovo o zvijezdicama našima, pa ćemo ovaj dio završiti, onda imamo još dvije poslastice i možemo doma sretni i veseli što nas je Isus evo oslobodio od onih svih krivih ideja s kojima su nas eto napunili na žalost. Hvala ti Isuse, gdje je? Hvala tebi Isuse. Dobro, evo ga, čuvena zgoda objašnjava naš dragi Swedenborg, drugo poglavlje Mateja, prvih 10 stihova. Govori o tome da su zvijezde istinite spoznaje i kaže, sjećate se da je to bila zvijezda koja je vodila mudrace do gospodara. Matej 2. poglavlje stihovi 1-10. Dakle, koja to zvijezda nas vodi k njemu? Pa istine to znaju. Mene je jedna draga žena baš ovdje u Splitu uzdahnula je bila. Ona kaže, ma reci ti meni, Lorenz, kako si ti tako zaljubljen u Isusa? Ja bi to htjela znati. Ja kažem, slušajte, teta Snježana, meni se on objavio kroz čistu istinu. I to što mi se objavilo je tako nešto predivno, da je on mene osvojio. I ja sam se zaljubio njega. No, to te ja pitam. Tako da je mene zvijezda čiste istine dovela do Isusa. I onda se Isus zače u meni, volimo te Isuse, i evo sve više raste. O, volimo te Isuse, i idemo k tome da zavlada mojim nebom i zemljom, kako i završava evanđelje po Mateju. Zvijezde su, dakle, istinite spoznaje, a ono što su, to je da je svugdje u svim religijama Isus spomenut. Svugdje imaju neko znanje. Ovo je sad bolje, ovo je sad povijesno značenje, gleda cijeli svijet. I svi mogu, ako hoće, kroz to udaljeno znanje, znači da zvijezdimo na doći do njega, ako su dobre volje. Jer svugdje je on spomenut. I u Vedama, i u Koranu, svugdje je spomenut. I mudraci s istoka, proučavajući ta drevna znanja, znali su da treba doći spasitelj. I vođeni tom zvijezdom, došli su do njega i poklonili su. Volimo te Isuse, to bi vam bilo dvostruko značenje zvijezda, a onih sedam zvijezda u Isusovoj ruci, znamo, sedam predstavlja sve, potpuno i sveto, zvijezde znanja u njemu, u njemu. Kako je moguće biti najpametniji čovjek na svijetu? Onda kaže, on misli da je popio svu pamet svijeta. Ne, ja sam popio od njega koji ima svu pamet svijeta i dobro mi da, bit ću još bolji, samo me gledajte, jer u njemu je svo znanje i on ga daje onome, hvala tebi Isuse, za koga on procijeni da će to znanje iskoristiti njemu na slavu. Dao bi ga i tebi da mu se podložiš i da mu želi služi. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Pa evo molim da zabilježite u svoju misaonu tekicu na pločama svog srca značenje ovih zvijezde, one zvijezde što je dovela mudrace s istoka do Krista Isusa koji se rodio u Betlehemu, a oni su to znali još tamo na kraju svijeta. Hvala te Isuse. Dobro, evo ostalo nam još nešto, dvije stvari imamo najavljene. Volimo te Isuse, evo budi Isuse ti nama blagoslovljen. Vraćamo se na knjigu Postanka, imamo tu jednu zanimljivu situaciju, tu će mi trebati kompjuter. Dakle, kaže ovako, to kaže odmah u Postanku 1.14, to će vam se svidjeti. Hvala tebi Isuse. I kaže Bog, Postanak 1.14, neka budu svjetlila na nebeskom svodu, da odijele dan od noći i neka budu za znake i razdoblja i dane i godine. E sad, ova razdoblja koja se ovdje spomenju se negdje prevode blagdane. Mislim da je čak tu kod mene u Jeruzalemskoj da je blagdani. Sad ću ja to vidjeti. A ovdje u Varaždinskoj nije.
Da, evo ga. I reče Bog, ovo je Jeruzalemsko, ja imam u kompjuteru. I reče Bog, neka budu svjetla na svodu nebeskom, da luče dan od noći, da budu znaci blagdanima. Ne da budu za znake, za blagdane. Viš kako prevod može napraviti puno nereda. Jer već ovdje u Varaždinskoj kaže da neka budu za znake i razdoblja. To je već, znači on stavlja dvije riječi. Ovaj kaže da budu znaci blagdanima. Ali ovdje ne govori o blagdanima, nego o godišnjim dobima. Ovdje ne govori o blagdanima. Na engleskom Swedenborg prevodi, to je pravilan prevod sa izvornog starohebrejskog, sa znanjem s neba i poznavanjem pododarnosti, govori o seasons, kao four seasons, četiri godišnja doba. E sad, o čemu se tu uistinu radi? I hvala ti Isuse, zašto su dakle sunce, mjesec i zvijezde, ono što stvara na zemlji, time u ljudima koji predstavljaju zemlju, promjene koje mi vidimo kao godišnja doba, ili promjene u danu od jutra, podneva, večeri i noći. Jer dođe na isto. Dakle, koje su to promjene i zašto su one nužne? Radi se o promjenama u nama i radi se o godišnjim dobama, godišnjim dobima, a ne radi se o blagdanima. To vam je krivo shvaćanje, krivi prijevod. Iako ja sam pogledao hebrejski tekst, to se može tako prevesti, ali svejedno je to krivo shvaćanje. O nikakvim se blagdanima ne radi, nego se radi o godišnjim dobima, a godišnja doba ovisi o vrtnji zemlje. I kako se zemlja naginje, onda sunce udara pod drugačijim kutom i mijenja se na zemlji temperatura i to radi drugačija ozračja, jel' tako? I onda naravno imamo promjenu godišnjih doba. I to se uvijek tako u Svetom pismu dijeli na četiri. Dijeli se dakle na proljeće, dijeli se na ljeto, dijeli se na jesen i dijeli se na zimu. Dijeli se na jutro, dijeli se na dan, dijeli se na večer i dijeli se na noć. Dijeli se na dječačko doba, dijeli se na mladenačko doba, dijeli se na zrelo doba i dijeli se na staračko doba. Dijeli se na istok, na sjever, na zapad i na jug i sve to ima duhovno značenje. Volimo te Isuse, hvala tebi Isuse. Dakle, radi se kao što smo rekli jučer o promjenama u čovjeku. A ovako o tim promjenama govori Emanuel Swedenborg, otkrivajući ono što mu je objavljeno s neba. Kaže ovako, nebe, on sad govori o anđelima, oni imaju sve tri promjene, nemaju noć i nemaju zimu, to je za paklove, ali mi na zemlji imamo, pa možemo i četvrtu dodati. Na nebu nema četvrte, dakle nema noći nakon večeri i nema zime nakon jesene. Ali ovdje ima, ali je princip isti, jel me razumije? To je jako važno da razumijemo, jer s obzirom na naše promjene na zemlji, okretanja od i naginjanja od, dolazi do promjene između svjetla i tame, radi se varijacija svjetla i promjene u topline, pa onda imamo godišnje doba, jeste razumjeli? Kaže, nebesko stanje je takvo da duhovi i anđeli prolaze kroz jutro, podne i večer, također sumrak i onda ponovo jutro. Na zemlji ide i noć. To ćemo u završnome, kad budemo i bi večer ili noć i jutro, dan, ovaj dan, onaj, s time danas završavamo. Dakle, oni prolaze kroz jutro, podne i večer i također sumrak i onda opet jutro i tako dalje. Jer za njih je jutro kada im je Krist prisutan, jer on je sjajna zvijezda, danica, jutro, jer on predstavlja sunce, pa kad sunce izađe, onda je jutro i to je njegovo značenje, jutro ili zvijezda, danica, sunce i istok. Sve je on u pismu kad se govori o tome, jeste razumjeli? Isus, korijen Davidov, sjajna zvijezda, danica, otkrovenje 22.16. Dobro? E, pazi, dakle, kad im je on prisutan, ili kad je nama živo prisutan, kad smo mi u živoj svjesnosti o njegovoj ljubavi, kad ga istinski ljubimo, onda smo mi ujutro. To su promjene koje se događaju. Hvala tebi. A onda je prisutan i blagoslov od njega i zajedno s njime očigledna sreća. Zašto sam ja stalno radostan? Jer mi je on stalno prisutan. Volimo te Isuse, zašto ti nisi stalno radostan? Jer nije ti prisutan. Jeste ovo razumjeli?
Kad vam On bude stalno prisutan i bude fokus i sve u svemu i bude vam živ i bude sve u svemu i bude vam živ i njemu služite, onda ste ujutro. Zato sam ja jutarnji tip. Hvala tebi Isuse, jutarnji tip. Ja ne znam za vas, ja sam se evo upravo sad oduševio. Dobro, i onda on istovremeno od stalne sreće i blagoslova uživa i percepciju onoga što je dobro. Jer drugi ne vide što je dobro, misle da je dobro zlo, a zlo dobro, istina, neistina, neistina, istina, svjetlo tama, tama, svjetlo slatko, gorko, gorko, slatko, jao si ga njima po Izaji 5.20, sve im se pošamuti ako nema percepciju iz ljubave. E, podne, podne dođe kada oni prebivaju u jasnoj percepciji istine. To je značenje podne. Odneva. Ovo je objava ljubavi, a ovo je jasna mudrost. Onda sve blješći. Hvala tebi Isuse. Onda su u jasnoj percepciji mudrosti i spoznaju istine. A večer je kad se udaljavaju od njih, od istina. E onda mu se počinje mutet. U slučaju čega im Isus gospodar izgleda više udaljen i tako reći sakriven. A onda noć, kad čovjeku prevlada zlo, pa više ni ne spoznaje Isusa, pa više ni ne razumije istinu, i tako ćemo završiti, i onda dolazi kraj crkve ili sud. I zato se noć spomenje u Svetom pismu. Tako ćemo danas završiti, vi ostanete uključeni. Hvala ti Isuse, dobri smo s vremenom. Hvala tebi Isuse. Dakle, svi na nebu prolaze i doživljavaju ove promjene u stanjima, jer bez njih, ovo je važno, zašto? No, bez njih oni ne mogu biti vođeni do sve većeg i većeg savršenstva. Jer te promjene u stanjima za njih uspostavljaju kontrast. I iz ovog kontrasta oni dobijaju sve jasniju i savršeniju percepciju tih stvari. Jer od tih kontrasta, hvala te Isuse, jer od tih kontrasta ili i oni znaju što čini, a što ne čini sreću, jer iz njih poznaju što je dobro, a što je loše. Tako da je dobro nekad malo iskusiti nešto loše, onda bježiš od toga, jeste razumjeli? Hvala tebi Isuse, to se zove pec-pec. A oni misle da se radi o blagdanima. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse, jesmo ga? Evo jedne ovdje, ona je slavila sve blagdane ukrivo, hvala tebi Isuse. Dobro, to je bilo Nebeske tajne 5.9.6.2. Isto, ovo je važno, Nebeske tajne 8.4.2.6. Treba spoznati ili treba biti jasno da u duhovnom, da se u duhovnom svijetu promjene neprestano odvijaju i kroz koje prolaze svi koji se tamo nalaze. A svrha toga je da oni mogu biti neprestano sve više usavršavane. Jer bez promjena stanja, to jest bez promjena koje neprestano slijede jedna drugu, kao slijedovito, oni koji su tamo se ne mogu usavršiti. Dakle, mi moramo, to je bilo i kod sjemena koje samo raste, mi na taj način, jer nismo savršeni, mi na taj način spoznajemo različitosti, raznolikosti, doživljavamo, imamo kontraste, možemo bolje spoznati i zato je to nužno i tako se sve više i više usavršavamo. To znači ovo iz Postanka 1.14, da će biti oni za godišnja doba. Godišnja doba su proljeće u našoj duši, ljeto u našoj duši, jesen u našoj duši. Hvala ti Isuse. Meni je najdraže godišnje doba proljeće. I ja sam se rodio u proljeće. I sad ću utrčat krug oko stola. Hvala tebi Isuse, meni je to najdraže godišnje doba. Hvala tebi Isuse, zato što se podudara sa mojim stanjem vječnog proljeća. Hvala tebi Isuse, tako se i zove akademija. Jesam ja jedini veseli ovdje? Dobro, dakle, promjene u stanjima koja slijede jedna za drugu nalikuju vremenima u danu i godišnjim dobima u godine. Aha.
i nisu nikad potpuno isti kada se ponovo dođe godišnje doba. Znači, kad se zaokrene krug i dođe ponovo isto, nisu nikad isti, jer se naravno razvijaju ili propadaju, nisu nikad isti, nego su različite, raznolike. Početak svakog stanja se podudara sa jutrom na zemlji ili proljećem. I to je što u riječi naznačava jutro, kad se spominje nekoliko puta. Kraj svakog stanja se međutim podudara sa noći. I tako se također i naziva nekoliko puta u riječi. Kada je jutro, onda su oni u stanju ljubavi. Ovdje ide obrnuto, jer ide prema gore, ali u postanku ide od večeri prema jutru. Ide obrnuto, jer je promjena iz stanja tame prema svjetlu, kako se preporađamo, a objasnit ćemo to. A kad spominje prvog i zadnjog, uključeni su ovi unutra, znači cijeli proces. Kad spominje samo prvog i zadnjeg, ili zadnjeg i prvog ovdje, onda je to cijeli proces, svi su uključeni. Dobro? Znači, početak svakog stanja se podudara sa jutrom na zemlji, a također to što naznačava u riječi kad se spominje nekoliko puta. Kraj svakog stanja se međutim podudara sa večere, i to je također zašto se naziva večer. Zašto se također večerju naziva u riječi kad se spominje nekoliko puta. Kada je jutro ili proljeće, ja dodajem, oni su u stanju ljubavi. Kada je podne, oni su u stanju svjetlosti ili istine. To bilo znači objava istine. Kada je večer, oni su u stanju koje je zamračeno ili mutno, tako da su istine skrivene. I to stanje radije hladnije, što se tiče samog dobra, budući da je to stanje u kojem užice prirodnog čovjeka vladaju nad njime. Znači, kad prirodni čovjek nadvlada, onda počne čovjek ulaziti u večer. A kad prirodno toliko nadvlada da samoljublje vlada, onda nastaje noć, i onda je čovjek odvojen i tu mu se zamrači. Niti mu je Krist prisutan, niti ima jasno spoznao istine. Hvala ti, Isuse. Ovaj užitak, to ništa, to nas se ne tiče. I kaže, sve ovo ukazuje što večer naznačava. Znači, kraj stanja, koji god da je subjekt. A to također može značiti kraj crkve. Znači, koje god da je stanje, večer naznačava kraj. Pa sam ja još izdvojio taj dio, to ćemo još, to mi se čini zanimljivo. Dakle, večer i jutro. Jer sve završava i bi večer, jutro, dan prvi. I sad naš dragi profesor je ušao tu analizu objasniti kako to tako ne može biti, jel tako? Hvala ti, Isuse. On se tu zajapurio da bi on pokazao kako to nije istinito. Evo, ja sam još tu izdvojio za drugi dan, samo da pročitam što on govori. Kaže on ovako: Biblija govori, postanak, prvo poglavlje, stihovi 9-13, zemlja je stvorena trećeg dana. Kako možete imati noć i dan bez zemlje? Dan zavisi o rotaciji zemlje. To je prirodno gledano, jer se od prvog do, naravno, šestog dana, kad je sve stvoreno, spominje i bi večer, jutro, dan prvi, i bi večer, jutro, dan drugi, i tako dalje. I sad on misli da se radi o prirodnoj večeri. Jutro uopće ne kuži da između večeri i jutra nije dan nego noć, i da to nema veze sa prirodnim svjetlom i rotacijom zemlje, nego sa promjenom stanja u čovjeku koji je palo biće, koji se preporađa kroz, naravno, suradnju sa djelovanjem Duha Božje kroz riječ, kad ga nanovo stvara, i da je svako sljedeće stanje naprednije, i da je zato napredak od tamnijeg prema svjetlijem. Pa evo, idemo još nešto pročitati, jer mi se ovo čini zanimljivo. Iz nebeskih tajni 10.134. Kaže, ta stanja, spomenuta jutro, podne, večer i noć, su također stanja svake crkve, od njezinog početka do njezinog kraja. Njezino prvo stanje kao stanje ranog djetinjstva, time također jedno stanje nevinosti, a posljedično tome i ljubavi prema gospodaru. Ovo stanje se zove jutro. Mi možemo točno to kad ljudi dođu ovdje, onda budu oduševljeni na početku, sve bi napravili, sve bi dale, tebe vole, i oni su u ljubavi jer su nevini. Dođu, ne, još ih ništa negativno nije preplavilo. Drugo stanje, podne, stanje svjetla. E, onda tu prime jaku spoznaju. Najprije ih takne ljubav, pa prime jasno spoznaju. E, a onda počnu oni u sebe ulaziti. Isto važi i za parove.
oduševljeni s ljubavlju, jer ih ljubav nosi. Onda imaju perspektivu veze, projeciraju sebe i ulažu u vezu, spremni su, nesebični su. Onda uđu u vezu i onda počnu računati što on meni, što ja njemu, što ja gubim, što ne gubim i to. I čim uđe prirodni element, onda počne večer i noć i kraj veze. I onda na kraju ili noći bračnog zajedništva nema ničega što je bilo ujutro. Ljubav je kao nepostojeća, kao da je nikad nije bilo. Čovjek se čudi kako je mogao tu ženu uopće poljubiti ili muškarca. To vam je isti taj jedan ciklus, samo kod bračnog zajedništva, a uzroci su isti. Čim prirodno, oholo, sebično moje počne dolaziti, onda počne zamračenje i onda na kraju, ako tako nastavi, dođe noć i kraj, što je sud, i onda novi period, i onda nova veza i tako, dok nam se jednog dana ne posreći. Hvala ti, Isuse. I to treba pozdraviti. Trebali bi u sljedećem krugu biti bolji. Treće stanje, stanje svjetla koje se nalazi u zamračenju, a to je večer te crkve. O tome pismo govori stalno. I četvrto stanje, to nema na nebesima u duhu, ali ovdje ima na zemlji i u paklu. Četvrto stanje ima kod nas. I četvrto stanje, stanje kad ne postoji ljubav i posljedično bilo kakvo svjetlo, a to je njezina noć. I to je ono o čemu govori u sudnji dan. Znate, kad se zamrači, nema sunca, nema svjetla, nema znanja, nema ljubavi koja se ohladila, Matej 24.12, nema vjere koja se ugasila, po Luki 18.8. Hvala tebi, Isuse. Kaže, činjenica da jutro znači prvo stanje crkve, a također i stanje ljubavi, jasno je iz Danijela. Čitamo u Danijelu, hvala tebi, Isuse. Tada čuh gdje jedan svetac govori, a drugi svetac upita onoga koji govoraše, da dokle će trajat ovo viđenje o svagdašnjoj žrtvi i o opačini što pustoši i gazi svetište i vojsku. I gazi svetište i vojska. Odgovori još 2300 večeri i jutara, i tad će svetište biti očišćeno. Hoće reći do kraja cjelokupnog uništenja sve ljubavi, vjere i znanja, i onda počinje novi period. To je značenje. Znači, značenje ovog broja, mi ćemo doći do brojeva, je isto kao kad kaže tri vremena i pola vremena. Tri je kompletno, a pola je početak novog perioda. Znači, kraj crkve i početak nove crkve. Samo da vidim, tu nije zapisano da li je ovo, da li je ovo 12. Hvala ti, Isuse. Jeste razumjeli ovo? Hvala ti, Isuse. Da. Od 12. poglavlja. Od časa kad bude... Samo malo. Da vas tu ne bi zaveo, nisam zapisao broj Danijela, znači svetac. Evo ga, 8. poglavlje, ovo je 8. poglavlje Danijela, 13. stih, da ne bi slučajno. Znači u 8. poglavlju Danijela, govori o proročanstvu, ne u 12. I kaže, to se odnosi na dolazak Gospodnji. Večer je stanje crkve prije njegovog dolaska, ali jutro je prvo stanje crkve nakon njegovog dolaska. To je isto kao tri vremena i pola vremena. Tri je kompletno, a onda je ovo početak novog perioda. Jer pod jutrom se u najvišem smislu podrazumijeva Gospodar Isus Krist, jer On je sunce neba, a nebesko sunce nikad ne zalazi, nego se uvijek uzdiže na istoku. I to također objašnjava zašto se Gospodar zove izlazak ili istok. U Izaji 21. poglavlje čitamo ovako, stihovi 11 i 12. Proroštvo o Edomu. Viču mi iz Seira, stražaru koje doba noći, stražaru koje doba noći, a stražar odgovori, dolazi jutro, a zatim opet noć. Hoćete li pitati, pitajte, vratite se, dođite. To je dakle prosvjetljenje onih u crkvi koji su podignuti kao proroci u svezi stanja crkve, gdje se proglašava da crkva dolazi do kraja i da je nužnost da se ustanovi nova crkva. Dakle, hvala ti, Isuse. U 30. psalmu, 5. stih, govorimo o večeri jutro, jer samo za tren traje srdžba njegova, a cijeli život dobrota njegova. Večer donese suze, a jutro klicanje.
večer donese suze, a jutro klicanje. U Izaji 17. poglavlje, 14. stih, na večer, eto straha, a prije svanuća, više ga nema. Dakle, govori o stanju u crkvi i u vjerniku. Večer je stanje kraja crkve, gdje nema ni ljubavi, ni istine, a jutro, gdje se on ponovo objavljuje, podiže novu crkvu od ostatka onih iz stare. To se zove ostatak u pismu, a to je na kraju svijeta, jer ostatak ide na novu zemlju, gdje počinje jutro, a sad je najcrnje doba noći. Ako vi slučajno mislite da kraj nije blizu, vi jednostavno ne vidite. I evo mala poslastica. Svatko tko je upoznat sa unutarnjim značenjem riječi može prepoznati što se podrazumijeva pod Petrovim poricanjem gospodara tri puta prije nego što je pjetao dva puta za kukurikao. Jer Petar predstavlja vjeru ili vjeru u crkvi u oba smisla. Ovdje ne vjeru jer ga je zanijeka. A on ga je zanijeka, dakle, u ranu zoru, zato što to predstavlja, hvala tebi Isus, sam kraj stare crkve, židovske crkve, gdje su potpuno zanijekali Krista, božansku ljubav i vjeru, i to je učinilo nužnim sam sud koji je uskoro nastupio nad njima, kad je Jeruzalem bio razoren, a one raspršene. Time je to značenje, znači trostruko poricanje značilo potpuno nijekanje gospodara na kraju crkve. To vam i sad slijedi. Samo slušajte da li Isusa imaju na usnama, da li vjeruju u njega, da li ga slijede. To vam i sad. To vam i sad. Kraj vam je jako blizu. Što god vi maštali, pred vratima je. I to kraj svih stvari. Hvala ti Isuse, po 1. Petrovoj 4.7. 3 naznačava ono što je dovršeno, on je zanijekan kad više nema vjere i zato je Petru rečeno da će ga poreći tri puta. Da se to dogodilo u sumrak, kad je jutro uskoro stizalo, jasno je iz Ivana 18.28, a da su zora i rani jutarnji sumrak jedna te ista stvar i očito u Marku 13. poglavlje 35. do 37. stih, gdje čitamo: bdijte dakle, jer ne znate kad će se domaćin vratiti, da li uvečer ili o ponoći, da li za prvih pjetlova ili ujutro, da vas ne bi našao pozaspale ako iznenada dođe. Što vama kažem, kažem svima, bdijte. Bdijet u riječi Božoj znači živjeti na svjetlu božanske istine, duhovni život. Spavat znači živjeti za svijet, prirodni život u samoljublju. I da završimo vezano za naše večer i jutro iz sljedećeg odlomka nebeskih tajni, to je 10.135. No neka bude znano da u ovom slučaju jutro, dakle kad se spominje samo jutro i večer ili noć, i obrnuto u našem, kad se spominje samo večer i jutro, da jutro uključuje i podne, a večer također i sumrak. Dakle, cjelokupno, jer su prvi i zadnji spomenuto. Jer kad se jutro i večer spominju riječi, misli se na cijeli dan. Tako da je jutro također i podne, a večer i noć i sumrak, ili sumrak. Stoga jutro ovdje naznačava stanje ljubavi i također svjetla u jasnoći, a večer stanje svjetla i također ljubavi u nejasnoći, u zamračenju, dakle u prirodnome kad se čovjek nalazi. I kad okrenemo, znači večer bi bilo stanje prirodnog čovjeka koji u sebi nema jasnu spoznaju svjetla, a ide prema jutru kad primi novu spoznaju, novi osjećaj, objavu i život po ljubavi, i na taj način napreduje, o čemu govori knjiga Postanka na kraju svakog dana stvaranja, kad kaže i bi večer i onda jutro, evo ovdje dan četvrti, ovdje završavamo, hvala tebi Isuse, vidimo se na biblijskoj poduci. Kad budemo govorili o petom danu, kako duh povede, još ne znamo gdje i kada, ali unaprijed se radujemo. Amen. Amen.